nakon trčanja na štiklama, evo stigla sam i u Novalju. Baš me zanima je li sezona službeno počela. Moj šef Delale dao mi je 3 zadatka. Prvi je provjeriti ima li stranaca i jesmo li što profitirali nedavnim nemirima u Grčkoj i Tunisu. Drugi je provjeriti kakva je party scena na Zrću. I treći, ima li seksa na plaži. Idemo vidjeti. I tako je moja mala reality avantura započela. U Hrvatskoj je počelo ljeto i što se od posla do sad napravilo se. Sada slijedi zabava. Iako je tek kraj lipnja, Novalja je već zaposjednuta stranim turistima, a dobar glas čuje se i do Meksika. We know that Novalja is just all party in the world. Yeah. It's the best party in the world. Novalja is the best party in the world. Have you here? I am in Miami Beach. Now it's here. I am Croatia Beach. Woo! Došli smo iz Slovenije tu, pak, svaku godinu dolazimo, lut, ne znam, provod, super je. Where did you hear about Novalja? I'm good, very good. Yeah, Where did you hear about this place? it's really good, really, really good. Hi, Mom. Hi, Mom and Dad. Love you. Where are you from? Ireland. Hello, Ireland. How do you like here? I love it. I love it. Slijedi drugi zadatak, provjeriti kakav je noćni život. Očekuje više od 1 000 000 posjetitelja, što je velik pomak u odnosu na protekle godine. Tu evo možete vidjeti 25.6. klub je pun. Osim Zrća i Papaje, koje su vam druge neke omiljene destinacije? Pa baš nemam neke posebne. Bio sam jedanput na Hvaru, ali ovo je neviđeno. Mislim da upravo i poslovni ljudi trebaju naći vremena da se opuste na donude i tako dalje. Već je poznato kako se mladići i djevojke posebno spremaju za odlazak na ovu party destinaciju. Jedni nose mišiće, drugi pak krpice. Ovdje je mnogo lepše i biramo mnogo bolje kostime zato što dolaze ljudi iz cijele Evrope. Pa najbitnije mi je kupaći i dobre cipele, a roba nešto od prošle godine, neke nove krpice kupim i to je to. Za dobre cipele nema cijene. Poznato je kako su zapravo najpopularniji after beach party, koji često znaju biti vatreniji i od onih noćnih. Sve vrvi od preplanulih tijela koja su se posljednjih mjeseci bildala do iznemoglosti. Jako dobar provod, ovdje uvijek su dobri DJ i super, ima puno jako zgodnih mladih ljudi, nabildanih, nauljenih, tako da dobrih komada, bez celulita i tako, dobro je. Mladih ljudi nabildanih, nauljenih. Da, pa da. Mislim, sve ono što si poželiš ima doma u krevetu. Onako nije loše, može biti bolje. A šta fali? Fali žena. Malo je. Pa meni se čini da su svugdje okolo gola tijela. Pogledaj, svi muški. A ti loše vidiš. Ja se koriste kakvi drugi preparati, droge i to. Ne, alkohol je naša jedina droga. A jel bi mi rekao da koristiš? A? Jel bi mi rekao da koristiš? Pa da, zašto ne? Pušili smo i džojtove, ali dobro, to je prošlost. Sviđa mi se alkohol. Što će se zabaviti malo plesak. Najpopularniji, ali i najluđi partijaner među celebovima svakako je bio Vedran Čorluka, koji je već poprimio manire svjetske zvijezde. Cijeli vikend nije prestajao tulumariti i na kraju je opet zadnji bio na nogama. Bravo Vedrane! Bili smo tu malo na afteru, popodne i bilo je stvarno super, bilo lijepo, evo, nadam se da će tako biti večeras. Njegov kolega Dejan Lovren zabavljao se na puno mirniji način. Baš je luda atmosfera, sviđa mi se to, ali nisam sad baš tako za to, tako da više volim gledati i promatrati. Uz male doze adrenalinskog šuta. Molim te, mislio sam onak s ove visine odavdje i pogledaš gore ništa kao, a kad sam došao gore ovakvi ljudi i nije mi baš bilo svejedno, ali eto dobro, adrenalin mi je skočio baš super. Treći finalni zadatak je pronaći seks na plaži. Pronašli smo hrpu napaljenih parova, golih mladića i djevojaka i drugim sa seksom povezanih aktivnosti. No jedan par bio je najaktivniji, njih smo uhvatili na plaži baš usred posla. I malo nam je žao što smo ih prekinuli, ako gledate, sorry. Ovaj put sretni ste što smo vas uhvatili mi s kamerom, a ne policajci koji bi vam naplatili globu od 700 kuna ili vas smjestili na 30 dana u zatvor. Diamonds are forever.
Jeste li znali da se u Jugoslaviji nisu smjele prodavati knjige bivšeg britanskog špijuna Iana Fleminga o Jamesu Bondu zbog prevelikog uplitanja tadašnje vlasti? E pa kako u svemu kaskamo, tako se iste te knjige sada, sa 50 godina zakašnjenja, počinju prevoditi na hrvatski. Kako bi malo začinili samu ideju i potaknuli ljude da ih kupuju, izdavač je u suradnji s vlasnicima autorskih prava dogovorio da će prvi put u povijesti umjesto ilustracija naslovnice krasiti fotografije hrvatskih ljepotica. Tako je organizirano snimanje za cover knjige Dijamanti su vječni, na kojem je mlada manekenka Lana Petanić utjelovila lik Tiffany Case, koji u filmu uz Seana Connerija glumi Jill St. John. Rođena Tiffany Case. Nemojte me pitati kako se osjećam. Ne. Ništa rječitije nisu bile ni manekenke koje smo susreli na prezentaciji Beauty sajma koji će se održati na jesen. Kakva je situacija sad na ljubavnom planu? Tak. Ne želiš reći ili? Ne bi o tome. No zato Petra prepolovila se Maroja, vidno sjaji i nije tako stidljiva. Imam simpatiju, da. Hoćeš nam otkrit koga? Ne. A kako se razvija ta simpatija? Ne bi stvarno komentirala. Više sreće nismo imali ni s Alex i Stefani, koje su organizirale casting za pogodite što, tjedan mode. Ovaj put u Zadru. Zadar Fashion Nights će se održati 14., 15. i 16. srpnja ispred crkve Svetog Donata, a upravo ove ljepotice uz pomoć suradnika su glavne aktrice tog modnog događanja. Kakav će event biti ne znamo, ali smo malo sumnjičavi s obzirom na to da je glavna organizatorica Alex debelo kasnila na casting. Nije me ništa spriječilo, nego sam išla iz centra, a auti su mi svi na servisu trenutno, pa sam onda došla taksi. Opa Alex, više njih. Izgleda da kod ove šefice nema recesije. Zato što je ona to sve prošla i zna biti kakve cure traže i kakve cure će biti najbolje za reviju. A nema recesije ni kod DJ-a i producenta Bojana Jaščura Džamba, koji se nedavno vratio sa zanimljivog gostovanja na festivalu u Detroitu u Americi. Bilo je nekakvih 1 milion ljudi u 3 dana, znači ljudi su dolaze sa svih strana svijeta, to je znači svake godine za njihov Memorial Day. I bilo je onak, mogu reći, jedno novo iskustvo koje definitivno neću zaboraviti u životu. Još mi je posebno drago što sam bio jedini Hrvat, malo je obraženo, ali nek se zna. A zna se za Džamba dobro i u Hrvatskoj, gdje nastupa već godinama. Bilo da ste slušali njegovu underground verziju Enter ili komercijalnu Džambo, sigurno ste uživali u jednom od mnogobrojnih partija na kojima je svirao. Ako ga i niste slušali na nekoj od gaža, sigurno ćete čuti za njegovu svjetsku karijeru, jer je Bojan trenutačno u pregovorima za suradnju svoje izdavačke kuće s američkim glazbenikom Neom, te za glazbu na filmu Tron. Ovaj glazbenik svjetskog glasa zabavljat će publiku diljem Jadrana, a ako ga još niste bukirali, nemojte propustiti svoju priliku prije nego ga razgrabe svjetske face. Zanima vas kako zvuči? Gažu koja će ići za 2 tjedna 1.7. u Siropu, gdje ću svirati malo više varijantu hausa i nekakvog Chicago i Detroit hausa, koje bi moglo biti interesantno zato što je specifično i muzikalno.